lijeve opcije, oni otvoreno zagovaraju da Hrvati u Bosni i Hercegovini nemaju pravo glasa. Da, na tome se kampanja temeljila. Temelji se kampanja, ali to se vidi koliko je to podmukla i pokvarena kampanja, zato što treba reći nešto drugo. Svi državljani svi državljani Hrvatske imaju pravo glasa. Jel oduzeti pravo glasa državljanima ili Hrvatima u BiH, znači isto tako oduzeti pravo glasa i Hrvatima koji su u Njemačkoj, koji rade u Njemačkoj, i Hrvatima koji su u Kanadi ili Americi ili Australiji. To je a to nitko, nijedna normalna zemlja na svijetu ne radi. Italija je, na primjer, sada poduzela veliku kampanju da 300.000 Talijana u Argentini dobiju talijansko državljanstvo. Zašto? Jer grade mostove, ne zato da ti Talijani dođu u Italiju, nego grade mostove i kulturne, i političke, i gospodarske, da se mogu dalje razvijati. Prema tome, nama je u interesu da takve iste mostovi, da to gradimo zajedno. Dakle, koliko mogu prepoznat, vi ste u tom dijelu politike sa prvim hrvatskim predsjednikom i vašim ocem u 90-100% se slažete. To će biti nastavljeno onako kako je bilo do 2000.